Dobar dan, Stječeg odjela Gradske sveučilišne knjižnice. Evo i mi se pridružujemo rođendanskim čestitkama i sad ćemo vam pročitati odlomak iz knjige Sretan rođendan Svjetlana Junakovića, jedan njegov dio koji će nam dočarati što je to u stvari prava rođendanska proslava. Prava je rođendanska proslava kad ima gostiju kao mrava. Koliko više prijatelja, toliko više dobrih želja. Kad rođendan slavi, Gica Mica najbolji poklon je kasica prasica. Možda je u njemu samo sitnica, ali moj poklon leti kao ptica. Što li je u tim poklonima? Što stvarno ima? U njima su sve sitnice za torte i poslastice. A što li je čuveni pjevač Njaket uvezao u ogromni paket? Sjeno nije, slama nije, što li se u njem krije? Za veselje cijele družbe to su tipke crno-bijele. Čim su otvorili dar, jarac je postao muzičar. I tako se Gici Mici ispunio san, svi su nasmijani, svi joj kliču, sretan rođendan, sretan rođendan.